i pomoć svojih dobrih suradnika, od kojih su neki napredovali do visokih akademskih titula. Ovom prilikom zahvaljujem gospodinu za nesebičnu pomoć koju su mi tijekom moje biskupske službe uvijek pružali naši svećenici, dijecezanski i redovnički, kao i redovnice koje sa svojim učivali našoj javnosti da se pobliže upozna sa životom i radom naše Riječke crkve. U sve spomenute, kao riječki nadbiskup uvijek sam osjećao da imam posebnu podršku i primatnost naših vjernika, laika širom Riječke nadbiskupije. Molim kao svećenik i biskup za oproštenje. Svome nasljedniku, monsignoru Matu Uziniću, želim puno Božeg blagoslova i mudrosti u vršenju službe riječkog nadbiskupa mitropolite. Neka vam da dobri gospodin udjeli zdravlje tijela i duha, svetost, utjeh u kušnjama, ustrajnost u obavljanju pastirske brige. Na dogradnje tražeći načine kako polazeći od evanđelja Isusa Krista odgovoriti na izazove i probleme koje pred nas stavlja naše vrijeme i ljudima našeg vremena i ovog prostora svjedočiti radost evanđelja. Prijenosa službe riječkog nadbiskupa na mene kao nadbiskupa koadjutora i potom nasljednika posebno očekivan. Ipak i u ovom događaju ima dosta simbolike. Istaknuo bih onu koja proizlazi iz činjenice da se ovo događa baš danas. Danas je, kako smo već čuli, spomendan svetog Ivana 23. dobrog pape, dostojnik službe koju mi je po crkvi povjerio ovom dijelu Božjeg naroda. Zahvaljujem i papi Franji za njegovo povjerenje u mene, usprkos mojim slabostima i nedostacima, te činjenici da ova služba koju Božju milošću vršim nadilazi moje sposobnosti. Tako i ostane. Osobitu zahvalnost bih želio izraziti onima koje sam između vas izabrao za svoje prve suradnike, generalnom vikaru i trojici biskupskih vikara, te prezbiterskom vijeću koje je danas ovdje predstavljeno u zboru savjetnika. Nastojati dobro surađivati u budućnosti. Sa svoje strane evo, obećavam vam podršku i pomoć u svemu što bude meni moguće za svoje poslanje i molim ga da me ispuni svojim Duhom Svetim kako bih uvijek mogao spoznavati njegovu volju, kako bi se njegovoj volji uvijek mogao stavljati potpuno na raspolaganje i na ovu cijelu našu biskupiju i svakog pojedinog člana i sve ljude dobre volje i ostao vas da. Amen. Blagoslivljamo gospodine. Amen.